jedna čast da je s nama u studiju Mirko Filipović, koji također zna kako se pada, kako se uspinje. Kako vas je ovo dojmilo? Je vas šokirao ovaj uspjeh? Pa mislim da smo svi iznenađeni sa ulaskom naše prezentacije u finale. Prije odlaska na svjetsko prvenstvo da je neko to ponudio, mislim da bi to bila znanstvena fantastika. Ali dečki su pokazali da su klasa za sebe i da su samo i nijanse praktički dijele i čista, rekao bi, sportska sreća. U sportu je ponekad, uz sve kvalitete koje imate, ponekad potrebno da vas i sreća pomazi. Mogli smo i mi jednostavno tako uzeti ovo prvenstvo i pobijediti Francuze, međutim šta je tu je... Ali ovo je stvarno veliki uspjeh. I ovo srebro je zlata vrijedno, vjerujte mi. Ova reprezentacija, rekao sam, već je mnogo puta i kiksala, pa sam bili čak i ljuti na njih. Kao mogu više, pa nisu uspjevali. Što je potrebno za ovo? Nekakav poseban karakter. Recimo kad ste vi osvojili Prideov Grand Prix. To je bilo nešto što ste bili često puta na korak do tako nečeg velikog, niste uspjevali. I onda ste ga osvojili. Što je stvar glave, karaktera? Stvar gladi, kvalitete. Mora se čovjek zainatiti. Moraju se nekad i posložiti stvari, kockice. Malo da te i sreća pomazi u svemu tome. Imali smo 2 utakmice koje smo prošli dalje na penale. To je isto potrebno malo sportske sreće u svemu tome. Uz naravno kvalitetu koja je neizbježan dio svega toga. Imamo vrhunsku reprezentaciju, vrhunske momke, pojedince koji igraju u najvećim svjetskim klubovima poput Rakitića, poput Mandžukića, poput Luke Modića koji je čelni praktički igrač Real Madrida. Danas je osvojio nagradu za najboljeg igrača svjetskog prvenstva, što je veliko priznanje ne samo za Luku, nego i za cijelu Hrvatsku, za cijeli hrvatski nogomet. A ovo je definitivno, po meni bar, najveći uspjeh hrvatskog sporta. I najbolja promocija, najbolja moguća promocija Hrvatske. Niti jedna politika, niti jedno veleposlanstvo, ništa ne može na ovakav način pozitivno promovirati našu domovinu. I naravno sad je red na politici da to kapitalizira koliko god je to moguće. U pozitivnom smislu su se ispromovirali da se to refleksira i na turizam i na tako dalje i tako dalje. Ovo je jedna najbolja moguća promocija Hrvatske koju su mogli imati. A kako ste vi osobno proživljavali? Bilo je stvarno, evo sad ste u oporavku još uvijek zdravstveno, nije za vas bilo dobro proživljavati sve te šokove, penale i produžetke? Pa to je da, uvijek je to, pogotovo na penale nisam mogao gledati. Ja se okrenem, onda slušam, da, nekako to mi je ti penali su mi najstresniji za gledati, a ovo danas ovo finale je bilo baš, i to sam gledao, sve sam utakmice sam gledao, volim to gledati sam i budem nervozan i tako. Nažalost, danas je ispalo kako je ispalo, ali to ne... Bolje sam da ne bi neki udarac poletio. Naši dečki su, vjerujte mi, to je napravili su najveći uspjeh mogući u povijesti hrvatskog sporta, ovo je do sad Mirko, uspjeh je doista golem, ali što mislite, kako se sad u ovom trenutku osjećaju naši reprezentativci? Pa mislim da njih ništa sad ne može utješiti. Ta srebrna medalja njima sad, ja vjerujem, ne znači ništa. Oni imali su kvalitetu, imaju kvalitetu da uzmu to prvenstvo, da uzmu prvo mjesto, ali nakon poraza ništa čovjeka ne može utješiti. Ništa. Nikakve nagrade, tapšanja i tako dalje. Kad se malo slegnu dojmu, ja mislim da će oni biti presretni. Kad se slegne da, ali trenutno mislim da njih ništa ne može utješiti. Pa vidjeli smo kako su dečki plakali na terenu i tako dalje. Teško je to. To su bile iskrene suze. Zato nama to jako puno znači. Svima nama, da. Da. Lijepo. Idete li možda na doček? Pa ne znam, s obzirom na zdravstveno stanje, nisam baš u stanju dugo stajati. Moram i u ležećem položaju, sjedećem, baš sat vremena mi je plafon, u neku gužu ići. Tako imam još malo problema. Onda gledajte na Novoj TV. Naravno. 10 sati, 50 minuta sutra. Lijepo na Novoj TV. Svakako ćemo gledati. Hvala mi. Hvala.